kada smo obnavljali Hrvatsku stranku prava prije 2,5 godine, zazvonio je brzoglas iz Kambere i na drugoj strani žice bio je Blaž Kraljević. On nije časa časio, nije gubio vrijeme. On je znao kud treba krenuti i gdje pripada. I Blaž Kraljević, tada australski čovjek Hrvat, prionuo je na veliki rad. Prionuo je širiti misao oca domovine i širiti ogranke Hrvatske stranke prava širom Australije. Postao je koordinator Hrvatske stranke prava na tom velikom kontinentu gdje žive stotine tisuća Hrvata.